Krunica Božje volje, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Siđi, o najviša voljo, siđi kraljevati na zemlju, ti koja si stvorila čovjeka da čini tvoju volju, a koju je on nezahvalan odbio, dođi i poveži ovu ljudsku volju sa sobom, kako bi nebo, zemlja i sve stvoreno bili ponovno obnovljeni u tebi. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda u vijeke vijekova. Amen. Majko moja, ja te ljubim, ljubi i ti mene i daj mome duhu gutlje božanske volje. Blagoslovi me da sve što god činim bude po tvojom majčinskom pažnjom. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda u vijeke vijekova. Amen. Majko moja, ja te ljubim, ljubi ti mene i daj mome duhu gutljaj božanske volje. Blagoslovi me da sve što god činim bude po tvojom majčinskom pažnjom. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda u vijeke vijekova. Amen. Majko moja, ja te ljubim, ljubi ti mene i daj mome duhu gutljaj božanske volje. Blagoslovi me da sve što god činim bude po tvojom majčinskom pažnjom. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda u vijeke vijekova. Amen. Majko moja, ja te ljubim, ljubi ti mene i daj mome duhu gutljaj božanske volje. Blagoslovi me da sve što god činim bude po tvojom majčinskom pažnjom. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Majko moja, ja te ljubim, ljubi i ti mene i daj mome duhu gutlje božanske volje. Blagoslovi me da sve što god činim bude po tvojom majčinskom pažnjom. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda u vijeke vjekova. Amen. Gospodine Isuse, hvalimo Te, ljubimo Te, blagoslivljamo Te i zahvaljujemo Ti zajedno s Ocem i Duhom Svetim u Tvojoj svetoj i vječnoj volji Božjoj. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.